najopasnije su životinjski proteini, osobito crveno meso, suhomesnati proizvodi. Jetra, kobasice, konzervirana riba, plava riba, školjke i svi proizvodi bogati purinima. Visok unos proteina povećava razinu mokraćne kiseline u krvi i opterećuju bubrege i ubrzavaju njihovo propadanje. Mnogi ljudi sa bubrečnim problemima imaju hiperuricemiju, a visoka mokraćna kiselina dodatno pogoršava oštećenje bubrega. Veliki broj vas zna i ovo je čak dosta često vezano i za giht, i za bubrežne kamence, i za probleme sa bubrezima. Hrana koja u sebi ima puno purina, apsolutno je ne bi smjeli jesti. Zapravo, kada su u pitanju specijalno životinjski proteini, oni su krcati sa purinima koji će vam značajno opteretiti funkciju bubrega. Meso, crveno meso, rošteljeno meso, kobasice, slanine, sve ono što mi u najvećem broju slučajeva danas jedemo, meso recimo iznutrica, koje inače generalno super zdravo meso, možda i najzdravije meso što postoji, praktično se uopće ne bi smjelo jesti. Ukoliko želite sami naučiti kako se putem prehrane i prirodnih lijekova liječi i sprečavaju najgore bolesti modernog čovjeka, toplo vam preporučujem da kupite moje knjige o nutricionizmu i prehrani. Ja sam autor 3 knjige o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima i moja prva knjiga vam se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. U ovoj knjizi učite kako putem prehrane i zdravog načina života sprečavate i liječite vaše bolesti i oboljenja. Moje druge 2 knjige se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi drugi dio. Knjige možete odmah naručiti bez problema na internetskoj stranici Mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa i knjige se šalju u cijeli svijet i onda ćete vi putem svoga znanja i učenja o prirodnim lijekovima sebi pomoći, a da vam drugi ne odlučuju kako da se vi liječite. Znanje, moć, prirodni lijekovi su savršeni, prehrana je savršena. Još ću vam samo reći da su sve moje knjige na popustima od 30 do 50%, to sve imate dole na linku Mariolab.hr. Posjetite, kupite neku ili sve moje knjige i uživajte u znanju o prirodnim lijekovima i zdravoj prehrani.